Hvala lijepo. Evo, htio bi reći vam da sam osnovao centar doktora Ivana Šretera po uzoru na mnoge centre u svijetu koji su osnovani i koji se bave takvim tematikama. Jedan od najpoznatijih je centar Simona Wiesenthala. Kad država nije odradila mnoge stvari, a trebala je radi istine, samo radi istine, radi ničega drugoga, radi nikakvih progona ili osvete, ne daj Bože. Ovaj centar će se baviti sa procesuiranjem ratnih zločina i potragom za nestalim. Mislim da jedino sudskim putem možemo istjerati na čistac prvo gdje su naši nestali, a drugo da za povijest ostane da se ne bi ponovilo nekada ovo što je bilo 90. godina ili ovo što danas gledamo u Ukrajini, da se ne bi nikad više ponovilo. To se može jedino sudskim postupcima koji nažalost nisu procesuirani. Ne moram vam reći da Hrvatska država nema specijalizirani sud za suđenje ratnim zločinama. To Hrvatska nema. Jedna Srbija to ima. Jedna Bosna i Hercegovina to ima. Prema tome, okupio sam stvarno tim ljudi i bit ćete pozvani u prvom mjesecu gdje ću predstaviti tim od pravnog dijela i sve s čime će se centar baviti. Krajem prvog mjeseca napravit ću okrugli stol u hotelu International. Bit ćete pozvani svi da vidite koji su to ljudi i što će sve centar raditi, s čime će se sve baviti. Evo, sad vam mogu, ovdje sam donio, iako će centar iskupljati dokumentaciju i arhivirati. Evo, ovdje sam donio jedan dokumenat koji, na primjer, govori i pokazuje, u stvari pokazuje točno gdje naređuju da se dignu dva miga sa Batajnice i da bace po dvije bombe od 250 kila, da bace na Vukovarsku bolnicu i na dvorac Grofajlc. Je li to ikad procesuirano? Ja ću vam reći nije. A zašto nije? E, to ćemo morati vidjeti sa vlastima koje su bile do sada. Znači, to je samo jedan od stvari, jedan od dokumenata, a imam ih 1471 dokument. Njihov dokument koji dokazuju takve razmjere zločina koji se dogodili u Hrvatskoj, koji nisu procesuirani. Niti u Srbiji, niti u Hagu, a nažalost niti u Hrvatskoj, gdje je se to sve i dogodilo. Evo, ovdje ću vam pokazati dokumenat gdje se osniva logor, zapovjed za osnivanje logora Stajićevo, gdje sam sam i bio. Ne da imam samo taj dokumenat, imam dokumente za osnivanje logora Stara Gradiška, logora Sremska Mitrovica, gdje sam isto bio. Pisane zapovjedi sa imenom, prezimenom, potpisom, tko je naredio to, tko su izvršioci, tko su ljudi koji će ispitivati, znači sve postoji. Zašto se to nije procesuiralo? To je pitanje svih pitanja. Postavljao sam gospodinu Plenkoviću na otvorenom, na aktualnom satu, dao sam mu otvoreno pismo pozivajući ga da Hrvatska država reagira na takve stvari, da traži odštetu za logoraše, da traži odštetu za naplatu ratne štete. On se oglušio na to. Sad me zanima, hoće se oglušiti Hrvatska država na dokumente koji će biti napisane kaznene prijave i predane u DORH. Svaku kaznenu prijavu koju tim odvjetnika napravi, koju budem nosio na DORH, ja ću medije pozvat, izvijestiti i pokazati što smo podnijeli i za čeg smo podnijeli. Ovaj centar neće biti, trudit ću se svim silama, prvo neće biti financiran od Hrvatske države. Niti tražim njihov novac, niti mi treba njihov novac. Ali će raditi stvari koje su trebali institucije odraditi, a nisu ga odradili. Nisu ga, nažalost, odradili. Ali ovaj centar neće se zadovoljiti da dam kaznenu prijavu u DORH ili da krene neko suđenje i krenu opstrukcije kako se inače radi. Uzmite samo, sudi se generalu Vasiljeviću u odsutnosti, u Osijeku. To traje suđenje već jedno 4-5 godina. Znate zašto?
Ja znam. Zato što je DORH stavio 1100 svjedoka. Jedan sudac, da bi mogao u jednom danu svom radu, maksimalno može 5 do 6 svjedoka ispitati. To se radi namjerno. To se radi namjerno. Da bi čovjek umro i da bi se zatvorio taj proces i da nikad ne bi bilo presude. Nažalost, tako je bilo i za Miloševića u Hagu, gdje je Hag sudio, pa je umro i proces je zatvoren. Tako se odugovlači. Ovaj centar, ja osobno ću koristiti sve, prvo, pravne i sve dozvoljena sredstva. Meni neće biti problem organizirati i prosvjed ako treba, i pred sudom ili pred DORH-om. Ja im neću dati mira. Sa svim legalnim sredstvima, sa svime što je dozvoljeno, ja ću stiskati i u sabornici i van sabornice. Sigurno im neću šutiti i klimat glavom i reći: bravo majstori, podnijeli ste tužbu, tužbu, a od tužbe, od presude nema desetljećima ništa. To tako ne ide, to tako ne smije biti, to se treba mijenjati. Ko može to mijenjati? Može jedino vlast mijenjati. Ovaj centar stajat će svim vlastima i puhat će im za vrat. Sutra može Domovinski pokret biti na vlasti i ja se nadam da će biti, ali isto ćemo puhat za vratom ako ne bude se radilo po ovim pitanjima koji se trebali davnih dana odraditi. Prema tome, nema mržnje, pozivam sve slobodno misleće ljude da se priključe centru. Puno mi se ljudi javilo, dok još uopće nisam predstavio ni registrirao centar, da se žele priključiti, da žele raditi u tom centru, da probamo dotjerati istinu onakva kakva je. Pa taman bila u nekim stvarima i bolna za nas. I bolne stvari su naše stvari. Prema tome, ne bježim od ničega. Ovaj što sam pokazao dokument, taj MIG koji je bacio na bolnicu bombe, mene ne zanima koji je taj MIG vozio. Možda ga je Hrvat vozio. Mene to stvarno ne zanima. Mene zanima da taj zločin bude kažnjen. Da bude kažnjen. Evo, hvala lijepo. Ako imate pitanja, slobodno. Možda samo konkretno pitanje. Počeli se vaš centar onda baviti isključivo nestalim Hrvatima i zločinima nad Hrvatima, ili će se istraživati druga strana koja je bila agresorska u tom ratu, jer znamo da na toj listi nestalih je i više stotina nestalih Srba. Kada govorimo konkretno o ovim akcijama zrakoplovstva, znamo da u Beogradu trenutno traje suđenje za zločin koji se dogodio na Petrovačkoj cesti, koji hrvatski vlasti naravno odbijaju odgovornost onih ljudi koji su. Da, razumijem vaše pitanje. Ovaj centar nije nacionalni centar da se bavi isključivo Hrvatima. Ovaj centar će se baviti isključivo zločinima. Ako je zločin počinjen, to ima ime i prezime. Znači, ima ime i prezime. Svi nestali, nikom više ne smetaju. Nažalost, nikom više ne smetaju. Mrtvi ljudi nikom ne smetaju. Zvao se on Stipo ili se zvao Jovo. Ako čovjeka nema, minimum, nulta točka je da se taj čovjek iskopa i da se dostojanstveno sahrani, da ga obitelj može upaliti svijeću za svi svet. A kako se on zvao, stvarno ja s tim problem nemam. Svakoga nestaloga, ima ih 1861, među njima ima i ljudi srpske nacionalnosti, naravno da se trebaju naći i dostojanstveno sahraniti. Gdje je sjedište? Sjedište centra je u Vukovaru. Sjedište centra je u Vukovaru, radi simbolike, stavio sam Vukovar, mogu je biti bilo koji drugi grad, neće se baviti ovaj centar, ovo sam samo pokazao dokument Vukovara, bavit će se centar i operacijom Žaoka koja je rađena na Banovini, bavit će se centar i sa Škabrnjom i sa svim ostalim područjima koji su bili zahvaćeni ratom, a nisu odrađene optužnice za ljude koji su to činili, a to je glavni srž problema. Hrvatska država je uvijek bježala od toga da se procesuira istinski krivac koji je to sve organizirao, a to je JNA. Sad ću vam samo reći jedan primjer. Svi ste tu novinari i svi sad pratimo i rat u Ukrajini. Brutalnu agresiju Rusije na Ukrajinu. Recite mi vi, molim vas kao novinari, danas kad dođete u svoje redakcije s ove tiskovne, daćete svojim urednicima. Oni će pustiti ono što misle da trebaju pustiti. U ratno vrijeme
u ratno vrijeme, vi kao novinari dođete s terena, donesete svom uredniku materijal za koji ste riskirali život, to svi vi dobro znate koji su bili, nažalost poginulo je i novinar u Domovinskom ratu. Onda dođe urednik pa pogleda što će staviti, a poslije urednika dolazi civilna tajna služba i vojna tajna služba da bi pustila nešto u dnevnik. Sad ću vam reći da vidite ovaj primjer što pričam i koliko sam u pravu. Snimak iz Vukovara na padu grada 18.11. izlazi na televiziji Beograd. Jedna četa, kako su im to nazivali, vojnika, ide i pjeva Slobo, šaljite salate, bit će mesa, plaćamo Hrvati. Oni to puštaju u svome dnevniku u 7:30, udar na dnevniku televizije Beograd. Cijeli svijet prenosi. Prenosi BBC, prenosi njemački mediji, italijanski mediji, svi tu snimku prenosi. Pa zar mislite da je ta snimka slučajno zalutala tamo? Ta snimka je namjerno puštena. A sad ću vam reći zašto je namjerno puštena. Kad dobro pogledate tu snimku, na toj snimci vidite 40-ak ljudi gdje nose crnu zastavu, par litara pića u rukama i svi kokarde na čelu imaju. Nema zvijezde petokrake. A zvijezda petokraka ih je zapravo namjestila da to odglume, da to odrade, jer su oni ne znajući što će im se dogoditi, ali ovi koji su to sve planirali, a planirala je obavještajna KOS i njihova obavještajna zajednica iz Srbije, oni su vrlo dobro znali da će jednog dana doći suđenje za takve zločine koje su počinili, gdje su ubili ranjenike, gdje su silovali žene, gdje su ljudi odvedu u logore, oni su znali da će biti suđenje. Hoće to biti, nisu znali da će biti u Hagu, u Berlinu, u Rimu, ali su znali da će suđenje negdje biti. I htjeli su odmah izvući iz te priče, gurnit njih i reći, evo vam, tu su vam neki pijani ljudi sa nekim čudnim oznakama na kapama, s druge strane su vam bili isto neki tamo, isto i oni su se pobili između sebe i mi smo tu bili neutralni. To je ta prevara koju su napravili, a na koju naša vlast ovih 30 godina je zažmirila, s kojom namjerom, da ih zaštiti, jer su te strukture i danas jake ovdje, ja stvarno ne znam, ili iz nerada, ili iz neznanja. Ovaj centar će rasvijetiti to da se vidi zapravo ko je bio pokrovitelj tih zločina, ko ih je osmislio i ko ih je proveo. A to je napravila JNA. Oni to nisu bili u stanju napraviti, a JNA ih je gurnula u prvi plan i onda se sudi tim običnim malim kokošarima, što ih ja nazivam psima rata, ih se osudilo, jer njima do njih nije stalo ni najmanje. Oni su ih zapravo navukli na tu priču, a sebe su izvukli iz te priče. Mene zanima glavni krivac ko je, a ne onaj ko je tamo pjevao i nosio litru vinjaka u ruci. Tako, stvarno me zanima. Ko će počet će on, ja sam sebi zadao kriterije, mene ne zanima da nešto osnovim da bi ga osnovao. Do nove godine će već biti podignute prve optužnice u DORH-u, do nove godine. Ali u prvom mjesecu ću napraviti okrugli stol u hotelu Internacional i tamo ću pozvati se medije da se predstave ljudi, timovi koji će biti tu. Tu ima svega od odvjetnika, od ljudi povjesničara do svećenika na kraju. Biće obuhvaćeni svi segmenti i neće se samo baviti sa optužnicama, taj centar će se baviti i sa puno drugih stvari. A ne bi sad htio iznositi imena ljudi, oni će vam se predstaviti kad bude okrugli stol, predstavit će vam se svi i sa svojim imenom i prezimenom i što će raditi.